Dakle, jučer je bila izrazito teška i mučna rasprava u Hrvatskom saboru na ovu temu i stvarno je ispod svake razine saborskih rasprava da HDZ-ovi zastupnici služili se takvim primitivnim huškačkim rječnikom. Njihovi zastupnici, konkretno Andrija Klarić, gradonačelnik grada Bakra, prozvao je sve nas koji se protivimo slanju u Ukrajinu, dakle hrvatskih vojnika, onima koji bi abortirali državu. To je gnjusno, to je ispod svake razine bilo kojeg dostojanstva, pa i onog birtijaškog na 3 promila u 2 ujutro u nekom opskurnom kafiću. I mi takav razgovor i oprečni temu u Hrvatskom saboru ne želimo. Ono što je simptomatično da imate Davora Štira i Piculu koji očigledno igraju neke svoje igre i koji iz Brisela šalju poruku da se Kijevu treba dopustiti da zapadnim raketama gađa Rusiju. I to zveckanje oružjem prema agresoru koji onda zvecka nuklearnim oružjem i stavljanje mete na našu državu i na naš narod je nama u Mostu potpuno nedopustivo. I još nešto vam želim reći. Mnoge države Europe pomažu Ukrajini i trebaju pomagati. Naš stav je tu skroz jasan. Ali jedino Andrej Plenković se šeta kao paun i govori da je dao više od 200 milijuna eura oružja Ukrajini. To je jedini čelnik, dakle jedne države, koji šeta okolo i kao paun govori dao sam više od 200 milijuna eura oružja Ukrajini, preko 100 milijuna ostale humanitarne pomoći, novi paket mjera, idemo na 400 milijuna eura. Još jednom podvlačim, Ukrajini treba pomoć i to nije sporno. Ali mudri ljudi koji vode države, kada šalju oružje, kada o tome priča, onda to govore puno suptilnije i mudrije. A on stavlja metu na našu državu. I to nije odgovorno ponašanje bilo koga, kamoli ne jednog predsjednika vlade.